Bokić. Ovo je video lekcija za učenike solo pjevanja na Glazbenom učilištu Eli Bašić. To su stvari koje oni znaju, to su stvari o kojima smo mi govorili, koje smo uvježbavali, ali je ovo mali podsjetnik o recitiranju na njemačkom i igranju uloga. Dakle, ukoliko ti je nešto nejasno, napravi računalnu stanku nakon svake od ovih točaka i porazmisli. Ponovimo. Recitirajući prenosiš svoj doživljaj. Igraš ulogu sebe, lika iz pjesme ili ulogu pjesnika na način na koji ti to želiš. Cilj je recitirati pjesmu shodno tvom doživljaju i tvojoj analizi te pjesme. Ishod ne mora biti jednak cilju jer posreduješ svoj doživljaj drugim osobama. Govorimo o postavkama čije zasade nalazimo u dijelima autora Johann Wolfgang von Goethe i Theodor Siebes, znalcima izuzetno poznatih teoretičara izgovora pojedinačnih riječi. Dakle, oba autora daju pravila klasičnog govorenja na sceni. Drugo, pojednostavljeno, nema bezvučnih završetaka izgovora riječi, sve je zvučno, a izgovor glasa R je kotrljajući i zvučan skoro kao hrvatski. Cilj je govoriti na sceni na takav način da i zadnji red partera sve čuje. Ishod pri recitiranju smeta onoga tko ne poznaje te postavke, ali je pri pjevanju lida odličan. Mali podsjetnik kako kreirati nastup. Koraci. Prvo, pronađi prepjev. Ukoliko ne postoji, posluži se računalnim prevoditeljem. Drugo, imaj na umu da nema uspješnog pjevanja lida ukoliko nemaš doživljaj te pjesme riječima i glazbom. Preporučljiv način kreiranja uloge počiva na pitanjima tko što kako izriče sadržaj riječima i glazbom. Shodno tvom doživljaju i tvojoj analizi te pjesme. Ishod je u glavama i u srcu publike preko tvog doživljaja kojeg im posreduješ. Što znači uživiti se u ulogu ukoliko sebe postaviš na položaj na kojem stoji ova patka? Sklisko je, pašćeš. Ali nemoj sebe postaviti na položaj na kojem je patka, nego ufuraj se u patku, jer patka bi se na ovu stvar samo nasmijala. Njoj to sigurno nije opasno. Imaš glas, pjevat su te na Eli Bašić naučili i ti si osoba koja sigurno može i letjeti, dakle opasnosti nema. Zapamti, sve uvijek ovisi o tebi. Sretno pri kreiranju budućih uloga i u daljnjem životu. A ako me trebate, znate kako ćete me pronaći. Bokić, pa!